Čak i sada, godinama kasnije, ta slika mi je urezana u pamćenje s oštrinom slomljenog stakla. Bio je petak, 12. travnja 2024. negdje oko 8:45 navečer. Zrak je bio sparan i težak, lijepio se za kožu dok sam hodao uobičajenom rutom pokraj groblja Svete Ane. Tišina je bila potpuna, samo zvuk mojih cipela na starom asfaltu, ritam koji je odzvanjao u pustoj ulici. A onda se začuo jasan i toliko blizu da sam osjetio jezu na vratu, šapat koji je prorezao noć. Hej, dečko! Zaledio sam se na mjestu, svaki mišić u tijelu mi se stegnuo. Pogledom sam pretražio tamo iza zahrđale željezne ograde i ugledao ga. Lik muškarca u svjetloj košulji i tamnim hlačama stajao je leđima okrenut pored nekog oronulog groba. Prva misao, groblje je zaključano, što on radi unutra. Ali njegova nepomičnost bila je neprirodna, uznemirujuća. Trepnuo sam samo na trenutak i on je nestao, ispario. Hladnoća mi je puzala uz kralježnicu, oštra i stvarna. Podigao sam pogled, a srce mi je stalo. Stajao je tamo, na vrhu 3 metra visokog zida, savršeno miran, gledajući ravno u mene s praznim osmijehom lišenim svake emocije, svake ljudskosti. To je bio početak svega. Ako vas ova priča zanima, pretplatite se, ostavite like i u komentaru napišite iz kojeg grada me slušate. Prije te aprilske noći moj život bio je predvidljiv, poput voznog reda starog tramvaja koji me svakog dana vozio na posao. Zovem se Ivan Kovač i tada sam imao 42 godine, premda sam se osjećao kao da nosim barem 20 više. 8 godina radio sam kao domar u jednoj manjoj poslovnoj zgradi u Gornjem gradu u Osijeku. Moj posao bio je jednostavan. Čišćenje, sitni popravci, briga da sve funkcionira. To nije bio poziv, već dužnost, utočište od nereda vanjskog svijeta koje mi je osiguravalo plaću s kojom sam jedva spajao kraj s krajem. Svaki dan počinjao je u 6 ujutro uz jaku tursku kavu u mom malom stanu na Sjenjaku, a završavao oko 9 navečer kad bih se vraćao u tišinu istog tog stana. Moji razgovori svodili su se na dobro jutro i doviđenja. Nisam tražio više, a nisam ni očekivao. Ta rutina bila je moj oklop, štit protiv sjećanja i razočaranja koja su se godinama taložila u meni. Živio sam život u sivim tonovima, pomiren s činjenicom da su najbolje boje već odavno izblijedjele. Iza te fasade discipliniranog radnika krio se čovjek obilježen tišinom i gubicima. Razveden prije 5 godina, bez djece, živio sam u samoći koja je ponekad bila teža od bilo kakvog fizičkog tereta. Moji roditelji su umrli davno, a jedina bliska osoba bila mi je teta Jelena, starija sestra moje majke, s kojom sam se čuo tek povremeno. No prava pukotina u mojoj duši, rana koja nikada nije zarasla, bila je smrt mog mlađeg brata Luke. Poginuo je prije 15 godina, stek 19, u prometnoj nesreći. Vozač je pobjegao, a policija nikada nije pronašla krivca. Taj neriješeni slučaj, ta brutalna nepravda, usadila je u mene gorko uvjerenje da neke stvari u životu zauvijek ostanu slomljene. Nosio sam tupu krivnju, osjećaj da sam ga trebao više štititi, da sam kao stariji brat zakazao. Ta bol me učinila povučenim, emocionalno suzdržanim. Naučio sam svoje probleme držati duboko u sebi, vjerujući da je to jedini način da se preživi. Moj svijet bio je sazdan od malih, poznatih rituala i dubokog, iako tihog, poštovanja prema mrtvima. Gubitak brata pojačao je taj osjećaj. Groblja za mene nisu bila strašna mjesta, već prostori tihe tuge i sjećanja. Vjerovao sam da je život samo to. Tiho podnositi dane, ispunjavati svoje obaveze i ne očekivati ništa za uzvrat. Moja društvenost bila je funkcionalna, svedena na najnužnije, a kronični osjećaj nedostatnosti pratio me poput sjene. Mislio sam da sam vidio sve što život može ponuditi,
da me ništa više ne može iznenaditi ili slomiti više nego što već jesam. Živio sam u uvjerenju da je normalnost jedino što mi je preostalo, krhki mir koji sam gradio godinama. Nisam ni slutio da će jedna jedina noć, jedan nemogući susret ispred groblja Svete Ane, tu normalnost razbiti u 1000 komadića i zauvijek promijeniti sve u što sam vjerovao. Bio je to početak kraja mog tihog života. Sljedeće jutro probudio sam se s osjećajem teškim poput olova. San je bio isprekidan, ispunjen slikom onog praznog osmijeha koji me promatrao s vrha zida. Pokušao sam sebe uvjeriti da je sve to bila samo posljedica umora, igra svjetla i sjene, možda čak i priviđenje izazvano stresom, o kojem nisam ni znao da ga nosim. Cijeli dan na poslu bio sam rastresen, mehanički obavljajući zadatke dok mi se u glavi vrtjela ista scena. Kad sam se navečer vratio kući, primijetio sam nešto čudno. U prašini, ispred niske metalne kapije mog dvorišta, vidjeli su se otisci cipela. Muške cipele, otprilike moje veličine, ali nije to bilo ono što me uznemirilo. Tragovi su vodili ravno do kapije i tu su naprosto stali. Nije bilo tragova odlaska, ni koraka unatrag, ni u stranu, kao da je osoba koja ih je ostavila jednostavno isparila u zrak. Stajao sam tamo nekoliko minuta, osjećajući kako mi se hladnoća ponovno uvlači pod kožu. Možda je netko preskočio ogradu, rekao sam si. Ali zašto? Nije bilo nikakvog smisla. To je bio prvi znak da se čudnovatost te noći neće tako lako zaboraviti. Te noći tišina u mom stanu postala je opipljiva, gusta i prijeteća. Svaki šum s ulice, svako pucketanje starog parketa zvučalo je kao najava nečega. Ležao sam u krevetu, širom otvorenih očiju, zureći u strop i pokušavajući odagnati paranoju. A onda sam ga čuo. Tiho, jedva čujno grebanje po ulaznim vratima. Nije to bio zvuk životinje, nije bio ni vjetar. Bilo je to metodično, uporno, kao da netko noktom lagano prelazi preko drveta. Srce mi je počelo udarati u prsima. Ustao sam, na prstima se prikrao vratima i pogledao kroz špijunku. Pusta ulica, osvjetljena samo slabom žutom svjetlošću ulične svjetiljke. Ništa. Vratio sam se u krevet, govoreći si da sam lud, da me mašta izdaje. Ali zvuk se ponovio, ovaj put malo glasniji, bliži. Osjećao sam se kao zatočenik u vlastitom domu, a neprijatelj je bio nevidljiv, nečujan za bilo koga osim za mene. Te noći nisam više spavao. Sjedio sam u mraku, osluškujući, i prvi put nakon mnogo godina osjetio sam istinski dječji strah od mraka. Sljedećih nekoliko noći ponavljao se isti obrazac. Nisam više čuo grebanje, ali tišina je bila ispunjena napetošću koja mi nije dopuštala da se opustim. Počeo sam se buditi točno u isto vrijeme, bez ikakvog očitog razloga. Sat na noćnom ormariću uvijek bi pokazivao 3:00. Svaki put probudio bih se naglo, kao da me netko prodrmao s neugodnim osjećajem da nisam sam u sobi. Zrak bi bio hladniji, a ja bih ležao nepomično, osluškujući vlastito disanje. Treće noći zaredom dogodilo se nešto novo. Čim sam otvorio oči, svjetlo u hodniku koje sam uvijek ostavljao ugašeno, zatreperilo je jednom pa drugi put i onda se ugasilo. Trajalo je možda 2 sekunde. Zaledio sam se. To više nije mogla biti slučajnost. Tragovi cipela, grebanje, a sada ovo. To su bili signali, poruke koje nisam razumio, ali čija je prisutnost postajala sve očitija. Racionalizacije su postajale sve tanje, sve manje uvjerljive. Nešto je bilo sa mnom u toj kući. Nešto je pokušavalo privući moju pažnju, a ja sam osjećao da je to tek početak. Strah se uvukao u rutinu. Postao je dio namještaja, nepozvani gost za mojim stolom. Prošlo je nekoliko dana,
a ja sam se trudio živjeti kao da se ništa ne događa, držeći se posla kao za slamku spasa. No jedne večeri, dok sam prao zube prije spavanja, umorno gledajući svoj odraz u ogledalu kupaonskog ormarića, dogodilo se. Na dijelić sekunde, samo na treptaj oka, iza mog ramena stajao je on. Ista svijetla košulja, isto blijedo lice s onim jezivim, praznim osmijehom. Trgnuo sam se unatrag, udarivši leđima o zid, a srce mi je divlje zatutnjalo u prsima. Okrenuo sam se, spreman na vrisak, ali iza mene nije bilo ničega, samo pločice i zatvorena vrata. Zrak je odjednom postao hladan, a ja sam se tresao ne od zime, već od spoznaje koja mi je ledila krv. Više nije bio vani, na groblju ili ispred moje kapije. Ušao je unutra. Bio je sa mnom, u mom domu, u mom najintimnijem prostoru. Te noći sam shvatio da više nigdje nisam siguran. Sljedeći napad na moj razum bio je još osobniji, još prodorniji. Ležao sam budan u krevetu, osluškujući tišinu koja je vrištala. Bilo je kasno, možda 2 sata ujutro. A onda sam čuo svoje ime. Ivane. Bio je to šapat, tako tih i blizu, da je zvučao kao da je izgovoren tik do mog uha, a opet je dopirao s prozora. Nije bilo vjetra, nije bilo nikoga na ulici. Samo taj jedan jasan, melankoličan poziv. Ostatak noći proveo sam sjedeći uza zid, s dekom prebačenom preko glave kao neko uplašeno dijete. Kad je svanulo, natjerao sam se da priđem prozoru. Sunce je obasjavalo staklo i tada sam ga ugledao. Jasan, savršen otisak 5 prašnjavih prstiju na vanjskoj strani stakla, točno u visini mojih očiju. Prašina je bila siva, suha, izgledala je staro, kao zemlja z groba. Zurio sam u taj otisak, a u meni se lomilo sve što sam ikada znao o svijetu. To više nije bila mašta, to je bio dokaz. Nešto je bilo vani, nešto je znalo moje ime i ostavljalo je tragove svoje prisutnosti. Najgora noć u mom životu došla je 2 dana kasnije. Probudio sam se, ali nisam se mogao pomaknuti. Ležao sam na leđima, oči su mi bile širom otvorene, ali tijelo mi je bilo okovano nevidljivom silom. Težina na prsima bila je stvarna, gušila me, a vrisak mi je zapinjao u grlu, nijem i bespomoćan. Paraliza sna, pročitao sam jednom o tome. Ali ovo nije bilo samo to. U kutu sobe, tamo gdje se mrak najgušće skupljao, stajao je on. Njegova silueta bila je jasna, oštrih rubova. Nije se micao, nije ništa govorio. Samo je stajao i promatrao me s onim istim hladnim, beživotnim osmijehom. Osjećao sam njegov pogled na sebi, prodoran i težak, kao da mi pretražuje dušu, tražeći nešto. Ležao sam tako zarobljen u vlastitom tijelu, osuđen na promatranje te prikaze, minute su se pretvarale u vječnost. Kad sam konačno uspio udahnuti i trgnuti se, soba je bila prazna, ali osjećaj njegove prisutnosti ostao je u zraku, gust i ljepljiv, kao miris vlažne zemlje nakon duge kiše. Utočište je nestalo. Moj stan više nije bio sigurno mjesto, a sada je počeo prodirati i u moj dan, u moj posao, u jedino što mi je preostalo od normalnosti. Tog tjedna, dok sam čistio ulaz u zgradu, podigao sam pogled prema ulici. S druge strane ceste, naslonjen na zid stare pošte, stajao je on. Danje svjetlo nije ga činilo manje stvarnim. Naprotiv, njegova nepomičnost u sredu žurbanog prijepodneva bila je još više zastrašujuća. Ljudi su prolazili pokraj njega, ne primjećujući ga kao da je dio zraka. Naše su se oči srele. Nije bilo osmijeha, samo prazan, uporan pogled. A onda je polako, vrlo polako, podigao ruku i jednim prstom napravio pokret, pozivajući me da priđem. Srce mi se steglo. To više nije bilo nasumično pojavljivanje. To je bio poziv, zahtjev. Znao sam s ledenom sigurnošću koja me ispunila od glave do pete da ovo neće prestati. Nije me htio samo plašiti, htio je nešto od mene.
a ja sam počeo shvaćati da neću imati mira dok ne saznam što. Poticaj koji mi je trebao, onaj konačni udarac koji me natjerao da prestanem bježati od istine, došao je s najneočekivanijeg mjesta. Stari Vlado, kolega domar iz susjedne zgrade, spomenuo je to usput dok smo pušili ispred ulaza. Pričao je o nečaku koji radi kao noćni čuvar i koji se žalio na čudne stvari kod Svete Ane u zadnje vrijeme. Govorio je o osjećaju hladnoće usred noći i zvucima koraka tamo gdje nikoga nema. Dok je on to pričao s podsmjehom, meni se krv ledila u žilama. To je bilo to. Nisam jedini. Nisam lud. Ta spoznaja, koliko god zastrašujuća, dala mi je snagu. Više nisam mogao sjediti i čekati da me mrak proguta. Tog sam poslije podneva, umjesto da idem ravno kući, sjeo na tramvaj i otišao u Državni arhiv u Osijeku. Nisam znao što tražim, ali osjećao sam da moram kopati, da odgovor leži negdje u prošlosti, zakopan pod slojevima prašine i zaborava. Morao sam znati ime čovjeka čija me bol progoni. Prostorija s mikrofilmovima bila je tiha i zagušljiva, mirisala je na stari papir i propadanje. Sjeo sam za aparat, a zujanje stroja bilo je jedini zvuk koji je narušavao grobnu tišinu. Ruke su mi se lagano tresle dok sam umetnuo rolu s novinama iz 1993. godine. Mjesec po mjesec, dan po dan, vrtio sam film, oči su mi suzile od naprezanja dok sam pretraživao stupce s osmrtnicama. I onda, 23. listopada, ugledao sam ga. Malena crno-bijela fotografija mladića ozbiljnog lica i tužnih očiju. Ispod slike stajalo je ime Marko Petrović, 28 godina. Srce mi je stalo. Tekst je bio kratak i formalan. Pisalo je da je tragično preminuo, a kao uzrok smrti navodilo se samoubojstvo vješanjem. A onda sam pročitao rečenicu koja mi je probola utrobu poput noža. Tijelo je pronašao njegov poslovni partner i prijatelj Željko Babić. Gledao sam u to ime, u tu laž otisnutu crnom tintom i osjećao sam kako mi se utroba grči. Znao sam s apsolutnom ledenom sigurnošću da to nije bila istina. Te večeri vratio sam se u stan koji više nije bio moj. Osjećao sam se kao uljez u vlastitom životu. Sjeo sam za kuhinski stol s isprintanom kopijom osmrtnice ispred sebe. Zurio sam u Markovo lice, pokušavajući shvatiti dubinu njegove patnje. A onda sam primijetio tišinu, onu drugu vrstu tišine, neispunjenu napetošću, već potpunim odsustvom zvuka. Podigao sam pogled prema staroj budilici na polici, onoj koju sam naslijedio od oca. Stala je. Kazaljke su bile zamrznute, pokazujući točno 22 sata i 10 minuta. Hladnoća mi se proširila grudima, ali ovaj put nije bila od straha. Bila je to hladnoća spoznaje. To je bilo vrijeme, približno vrijeme njegove smrti. I tada sam sve shvatio, nije me odabrao slučajno. Osjetio je moju bol, moju otvorenu ranu zbog Lukine neriješene smrti. Osjetio je nepravdu koja je poput otrova godinama tinjala u meni. Privukla ga je rezonancija naše zajedničke patnje, spoznaja da sam ja jedini koji može razumjeti tihi vrisak duše kojoj je pravda uskraćena. Strah nije nestao, ali se preobrazio. Više se nisam bojao duha, bojao sam se istine koju mi je donio. Više nije bio bez imena prikaza, već Marko Petrović, čovjek kojeg je ubio vlastiti prijatelj i čije je sjećanje okaljano sramotnom laži o samoubojstvu. Njegov progon nije bio čin zlobe, već očajnički poziv u pomoć. Onaj prazan, hladan osmijeh koji me proganjao u snovima odjednom je dobio smisao. To nije bio osmijeh čudovišta, već maska koju je nosio za života, maska kojom je skrivao dugove, izdaju i strah. Gledajući njegovu sliku, osjetio sam težak, opipljiv teret odgovornosti kako mi se spušta na ramena. Više nisam bio samo žrtva njegovih posjeta. Postao sam njegov jedini svjedok, jedini čuvar njegove istine. Znao sam da me neće pustiti na miru dok nešto ne poduzmem. Znao sam da se moram vratiti na ono groblje.
ne da bježim, već da se suočim s njim i sa samim sobom. Bila je subota, 27. travnja, a sumrak je počeo bojati nebo u nijanse ljubičaste i sive, dok sam stajao ispred grobnog mjesta broj 338. Došao sam slijedeći savjet tete Jelene, premda mi se činilo ludo. Ruke su mi se tresle dok sam palio svijeću, a mali plamen je zaplesao, bacajući duge, drhtave sjene na izlizani nadgrobni spomenik. U tom trenutku zrak se promijenio. Postao je gust, težak i hladan, kao da je ljeto odjednom ustuknulo pred naletom zime. Nekoliko metara ispred mene, iz te se hladnoće počeo oblikovati lik. Nije to bio nagli bljesak, već sporo zgušnjavanje tame u ljudski oblik. Bio je to Marko. Stajao je tamo, okrenut licem prema meni, a njegovo lice, po prvi put jasno, nije nosilo onaj prazni osmijeh. Bilo je to lice slomljenog čovjeka, ispunjeno dubokom, vječnom tugom. Skupio sam svu snagu koju sam imao i jedva čujno, promuklim glasom, izustio pitanje koje me proganjalo: što želiš od mene? Nije odgovorio, samo je napravio jedan bešuman korak naprijed, a njegova prozirna ruka podigla se prema mom ramenu. Dodir je bio hladan poput leda, ali je kroz mene prostrujala vatra. U djeliću sekunde svijet oko mene je nestao. Nisam više bio Ivan na groblju, bio sam Marko u svojoj garaži. Nije to bila vizija, bilo je to sjećanje, njegovo sjećanje utisnuto u moje. Osjetio sam hrapavost užeta na svom vratu, ne kao prijetnju, već kao rekvizit u bolesnoj predstavi. Osjetio sam kako mi zrak napušta pluća, ne zbog vješanja, već zbog snažnih ruku koje su me davile. Vidio sam lice Željka Babića, iskrivljeno bijesom i strahom, i osjetio sam oštru, prodornu bol izdaje, goru od bilo kakve fizičke patnje. Tama me progutala. Sve je trajalo možda 2 sekunde, ali kad me pustilo, pao sam na koljena, boreći se za dah, kašljući kao da mi je duša iščupana iz tijela. Kad sam podigao pogled, Marko je stajao tamo, pokazujući prstom izvan groblja prema gradu. Nije izgovorio ni riječ, ali u mojoj glavi, jasno poput krika, odjeknulo je ime: Željko. A onda je nestao, ostavivši me samog u tišini, drhteći ne od straha, već od težine istine koja sada više nije bila samo njegova. Nisam napustio posao. Naprotiv, još sam se čvršće uhvatio za tu rutinu, za metlu i krpu, kao da su jedino sidro u svijetu koji se raspao. Strah je s vremenom izblijedio, ali na njegovo mjesto nije došao mir, već teška siva melankolija. Nosim Markovu priču u sebi kao što nosim i Lukinu, teret koji nikada neću moći spustiti. Nekoliko dana nakon one noći na groblju sjeo sam i napisao anonimno pismo policiji. Detaljno sam opisao sve što sam čuo o smrti Marka Petrovića, spomenuvši ime Željka Babića. Znao sam da od toga vjerojatno neće biti ništa, da je prošlo previše vremena, ali morao sam, dugovao sam to njemu. Moj se život vratio u privid normalnosti, ali ništa više nije bilo isto. Svaki put kad bih se pogledao u ogledalo, na trenutak bih očekivao da vidim njegovo lice iza svog, a groblje, pored njega, više ne prolazim ubrzanim korakom. Svakog tjedna, bez iznimke, ostavim jedan bijeli cvijet na grobnom mjestu 338. To je moj tihi zavjet, moj način da kažem da ga netko pamti, onako kako treba. Agresivna prisutnost je nestala. Nema više grebanja po vratima, nema treperenja svjetala ni paralizirajućeg straha u 3 ujutro. Kuća je ponovno tiha, ali to više nije prazna tišina. To je tišina ispunjena sjećanjem. Ipak nešto je ostalo. Ponekad, kad se vraćam kući kasno navečer i prolazim onom istom ulicom uz groblje, osjetim poznatu jezu, onaj nagli pad temperature koji mi se uvuče pod kožu. Ne okrenem glavu, ali znam da je tamo. Ponekad mi se učini da ga krajičkom oka vidim siluetu na vrhu zida, ali više nema onog praznog osmijeha.
Sada je to samo polagano, tiho kimanje glavom, znak zahvalnosti možda. Ili samo podsjetnik da neke priče nikada u potpunosti ne završe, da mrtvi govore kroz nas koji smo ostali. To je teret koji nosim i priča koju sam morao podijeliti s vama. Ako vas je dotaknula, ako vjerujete da se sjećanje na nepravdu mora očuvati, pretplatite se. Tko zna, možda ima još priča koje čekaju da budu ispričane.